Nevažeći listić je svaki onaj listić iz kojeg ne može se jednoznačno utvrditi na koji je način birač glasovao. Nevažeći listić obično nastaje nenamjerno, ali pogotovo u zadnje vrijeme imamo i nešto povećan broj nevažećih listića koje su birači namjerno napravili nevažećim zbog iskazivanja svog protesta, revolta ili nezadovoljstva sa cjelokupnim političkim sustavom u cjelini. Inače, nevažeći listići na nikakav način ne mogu utjecati na izborni rezultat. Oni se naprosto izuzimaju na samom početku, birački odbor utvrdi njihov broj i oni ne ulaze u obračun, ni na koji način ne ulaze u obračun rezultata izbora.